Dobar dan, dragi gledatelji iza malih ekrana. Za mjesec dana nam počinje show Sorry, super ova. To je kod nas sam ja. Ja osobno uvijek biro dicu koja će ići od ovog UN-a kraft, ove čokoladice, Gameboy, igrica, ne znam, svega. To ja uvijek. I to mi je neka utjeva. Kako nije? E, Grgo biro dicu, sve je ufatilo. Kandidat je, evo, Goran Vanjušević, evo upravo je. Gospod Lovac, ti Bože. Gospod Lovac, ti ovaj. Gospod Lovac.